Dobar dan, počinje Dnevnik RTV-a. Ja sam Goran Nerić, a ovo su najvažnije vesti. Predsjednik Srbije i premijeri Mađarske i Slovačke u Komarnu razgovarali o ilegalnim migracijama. Tonino Picula imenovan za novog izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju. U Rusiji se održava sastanak zemalja članica BRICS-a. Fudbaleri Crvene zvezde večeras gostuju Monaku u trećem kolu Lige šampiona. Sutra sunčani i oblačni periodi, najviše 23 stepena. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Slovačkoj sa premijerima Slovačke i Mađarske Robertom Ficom i Viktorom Orbanom. Glavna tema susreta trojice lidera bila je suzbijanje ilegalnih migracija i saradnje Srbije, Slovačke i Mađarske po tom pitanju. Slovačka, Mađarska i Srbija nastavit će zajedno da rade na suzbijanju ilegalnih migracija. Osnovna je poruka nakon sastanka trilaterale. Od 2015. podneto je 8 miliona zahteva za azil u okviru Evropske unije, a zabeleženo je čak 3,8 miliona ilegalnih pokušaja ulaska u Evropu, poručuju lideri i dodaju da su tri države zajedničkim snagama postigle velike rezultate. Evropska unija nije sposobna za readmisiju ilegalnih migranta. Prošle godine doneta je odluka o vraćanju 430.000 ilegalnih migranata iz zemalja Unije, a do sada je vraćeno 84.000. Srbija je štitila Mađarsku, Slovačku i celu Evropsku uniju od ilegalnih migracija. To su one antimere koje su u velikoj meri omogućile Uniji da savlada migracione tokove, jer to što je Srbija preduzimala nije bilo u njenu korist, već su to bili koraci koji su štitili sve nas. Cela Evropska unija trebalo je da bude zahvalna predsjedniku Vučiću za entuzijazam i energiju koju je posvetio tome. Nije bilo jednostavno, ali ove godine 80% manje migranata nego prošle godine. Nastavit ćemo da radimo zajednički i verujem da će rezultati biti dobri. U prihvatnim centrima u Republici Srbiji u ovom trenutku ima svega 477 migranata. Mi ćemo svoj posao u interesu i Evrope i naših prijatelja, naše braće u Mađarskoj i Slovačkoj i u našem interesu naravno nastaviti da radimo. Vučić naglašava da naša zemlja neće biti takozvani hotspot za migrante. Ne pada mi na pamet i ne bih pristao ni pod kojim uslovima da Srbija bude hotspot. Nema tog trika, nema te igre i nikakve priče. Moji prijatelji niti su to pitali, niti su to tražili, niti bilo ko drugi sme to da me pita, pošto mi ne pada na pamet da o tome uopšte razgovaram. Trojica lidera govorila su i o drugim temama. Predsjednik Vučić poručuje da sa Mađarskom i Slovačkom Srbija ima najbolju saradnju u istoriji, dok od te dve zemlje stiže snažna podrška našoj državi na evropskom putu. Za novog izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju izabran je Tonino Picula. Picula je član Progresivne alijanse socijalista i demokrata, a na funkciji izvestioca zamenit će slovačkog poslanika iz redova Evropske narodne partije Vladimira Bilčika. Detaljnije o tome iz Strasbura izveštava naš Ivan Ilić. Tonino Picula će funkciju izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju obavljati u narednih 5 godina. On je na tom mestu zamenio slovačkog europarlamentarca Vladimira Bilčika. Inače, ovo je Piculin treći mandat u Evropskom parlamentu i od samog početka je član spoljno-političkog odbora ove institucije. Inače, njegov izbor jutros je potvrdila grupa socijaldemokrata ovde u Evropskom parlamentu. Tonino Picula se detaljno bavi Zapadnim Balkanom. Pored toga što se razume u situaciju u regionu, on je također i izvestilac ove institucije za plan rasta. O njegovim idejama i vizijama kako će obavljati ovu funkciju u narednom periodu razgovarali smo odmah po njegovom izboru ovdje u Evropskom parlamentu u Strasburu. Ja volim reći da pregovaranje, odnosno pregovarački proces je prije svega utrka sa samim sobom, a ne sa drugima. Dakle, Srbija nije od jučer kandidatkinja, ne pregovara od jučer i sada se stvorio jedan popriličan kvantum iskustva kako sa srpske strane, ali tako i sa strane Evropske unije, koji ja se nadam u sljedećih 5 godina će biti nadograđen stvarnim napretkom zemlje prema članstvu u Evropskoj uniji. Ja ću tome nastojati dati svoj doprinos u najvećoj mogućoj mjeri. Šta vidite kao izazove? postoje sigurno stvari koje Srbiji moraju biti bolje, koje se moraju korigirati, nadograditi kako bi doista ti godišnji izvještaji bili sve povoljniji za samu zemlju. Toga je jako puno i ne bi ovoga trenutka trebalo ići u detalje, ali svakako postoji nešto što se zovu kopenhaški kriteriji kojim su prošle mnoge zemlje kandidatkinje, današnje članice Evropske unije i mislim da je to put koji čeka i Srbiju. Naravno, Srbija kao i sve zemlje koje u tom procesu na neki način i kasne, imaju možda još i neka dodatna specifična opterećenja koja moraju biti razriješena. Njih je doista dovoljno. Kad planirate prvu postu u Beogradu? Pa ja bih sačekao ovogodišnje zbirno predstavljanje izvještaja o napretku, o stanju u državama Zapadnog Balkana. To će mi dati naravno određenu osnovu kako bi i sam u neposrednom kontaktu sa svim relevantnim sugovornicima u Srbiji počeo rad na budućem izvještaju o napretku Srbije. Dakle, ja bih rekao vrlo skoro. Ne žurim sa komentarima i razgovarat ćemo sa njim i radit ćemo sa njim. Ali dobro smo razumjeli poruku Evropskog parlamenta, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić komentarišući postavljanje Picule. Kako je rekao, nije problem u tome što je Picula Hrvat, već u njegovim stavovima. Slična je reakcija i predsjednice Skupštine Srbije Ane Brnabić. Svaka čast Evropskoj uniji, razumjeli smo vašu poruku jasno i glasno, napisala je Brnabićeva na mreži X. Rusija je do četvrtka domaćin samita grupe BRICS u Kazanju. Diplomatski forum, koji su pre 15 godina osnovala velika tržišta u razvoju, proširio se na još 5 država. U Kazanj su stigli svetski zvaničnici koji će naredna 2 dana razmatrati teme poput ekonomije, važnosti infrastrukturnih projekata i održivog razvoja, a posebnu pažnju je dobio gost iz Kine. Najmanje je 13 ljudi ubijeno, a 57 ranjeno u izraelskom napadu u blizini bolnice Al Sahel u Bejrutu. Stanovništvo Ukrajine smanjeno je od početka rata za više od 10 miliona. Vraćamo se dešavanjima u našoj zemlji i prvo idemo do Bačke Palanke. Tamo je predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković izjavila da će dogradnja i rekonstrukcija dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju biti okončani do kraja godine. Također sa lokalnim vlastima je razgovarala i o drugim zajedničkim projektima u Bačkoj Palanci. Deo vrtića Maslačak predškolske ustanove Mladost biće rekonstruisan, dok će drugi deo biti novo izgrađen, rekao je predsjednik opštine Bačka Palanka Branislav Šušnica. Kako bi umjesto 2 dobili 4 nove vaspitne grupe i kao i u prethodnim godinama kada smo otvarali nove vrtiće, uvijek nam je bio cilj da Bačka Palanka nema liste čekanja, a sa jednim takvim novim objektom doćemo u situaciju da završimo i projektnu dokumentaciju za naš vrtić Neven koji je u jako lošem stanju. Vilu Ludviga Rajsa gde imamo potrebu da rekonstruišemo, ona je u centru grada, u dvorištu centralnog našeg objekta predškolske ustanove Mladost i gde imamo ideju da ta sala bude pre svega koncertna sala, da bude na upotrebi muzičke škole. Dnevni boravak za mentalno nedovoljno razvijene osobe u Bačkoj Palanci sa radom će početi do kraja godine, izjavila je predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković prilikom posete gradilištu. Gojkovićeva je obišla i radove na uređenju centra grada. I opštini uprava za kapitalno ulaganje i pokrajinska vlada zajedno rade ovde rekonstrukciju, adaptaciju parternog uređenja i usto i kanalizacione mreže. Ima problema, izvođač mislim da može da radi kako on hoće, kojom dinamikom, ali mi smo već obavili određene razgovore i to mora da se radi i da se privede nameni da bi građani Bačke Palanke bili zadovoljni i konačno videli rezultate ulaganja pokrajinske vlade i njihove opštine. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković podsjetila je da će sutra biti održana zajednička sednica pokrajinske vlade i vlade Srbije nakon 6 godina, upravo na dan oslobođenja grada Novog Sada. A na zajedničkoj sjednici koju je Gojkovićeva najavila razgovarat će se između ostalog o saradnji u kulturi, obrazovanju, energetici i infrastrukturnim projektima koji se rade na teritoriji Vojvodine. Kako je rekla, sutra bi trebalo da budu doneti zaključci kojim projektima će se dve administracije zajednički baviti u narednoj godini. Novi Sad sutra će obeležiti 80. godišnjicu oslobođenja u Drugom svjetskom ratu. Iako je sloboda tog 23. oktobra 1944. dočekana sa oduševljenjem, godine okupacije ostavile su devastiran grad sa 25.000 stanovnika manje. Salajčanin Lazar Prodanović imao je 12 godina tog 23. oktobra 1944. i, kako kaže, živo se seća dana kada je sloboda stigla u Novi Sad. Kada je osvanuo 23. oktobar, sve je bilo mirno, nije to bilo nikakve pucnjave. Jednostavno, okupacione snage su se izašle iz Novog Sada, partizani su ušli i to je bilo sve. Počelo je slavlje, naravno, pripremao se miting veliki na trgu. Omladina iz Salajke i iz Podbore se skupila na Temerinskoj ulici, na Temerinskoj pijaci i odatle je, ne sjećam se da li smo imali zastavu ili ne, ali smo se postrojili i išli onako kao vojničkim korakom i pevali. Pevale su se, kaže, patriotske pesme, jer je sloboda doživljavana kao nacionalna. Na ulicama i centralnom gradskom trgu vijorile su se zastave, a jedna od njih sašivena je baš u njegovoj kući. Nekoliko dana pre oslobođenja u našu kuću je aktivista, zanatlijski aktivista Mila Nedić donio je materijal da moja majka to sašije. Ona je sašivena, ja ne znam sudbinu te zastave. Bila je ogromna, znači nije bila kao ove kućne. Da li je ona bila negdje tamo obešena u centru ili ne, to ne znam. Opšte oduševljenje zbog dolaska slobode i rodoljubiva osjećanja u narednim danima dovela su, kaže, do masovnog prijavljivanja mladića u vojsku. Salajka je ostala malte ne bez tih generacija. Znači, od 15 do 17-18 godina su masovno otišli u dobrovoljnu vojsku. Mnogi su izginuli na Batini prvenstveno, pa u Baranji na Sremskom frontu. Za 3,5 godine okupacije Novi Sad je pretrpeo ogromne gubitke, kako materijalne, tako i ljudske. Sloboda je dočekana bez struje, sa srušenim mostovima, uništenom industrijom i sa 1/3 stanovnika manje. Zbog svih žrtava, 75. godine Novom Sadu dodeljen je orden Narodnog heroja i proglašen je gradom herojem. Vreme je za sport. Sa nama je Marko Kulić iz sportske redakcije. Marko, fudbaleri Crvene zvezde večeras nastavljaju takmičenje u Ligi šampiona. Očekuje ih novo teško gostovanje. Danas je na programu 9 mečeva trećeg kola Lige šampiona. Fudbaleri Crvene zvezde će od 18:45 gostovati Monaku. Opet igramo protiv jednog protivnika koji sam rekao da je izuzetno dinamičan i izuzetno snažan, igra jako jak pressing. Ajde da kažemo onako, možda jedna francuska ekipa sa nemačkim nekim stilom, tako da biće izuzetno teško, ali u svakom slučaju greške će biti svakako, ali te greške moramo da smanjimo na minimum. Kao što je poznato, fudbalski klub Partizan od juče posle smene uprave ima privremeni organ, a za sportska pitanja biće zaduženi Danko Lazović i Predrag Mijatović. Verovatno će tu biti i nepopularnih odluka, neverovatno, nego gotovo sigurno. Ne želim nikoga da plašim. Sve je stvar dijaloga, priče, razgovora, racionalnog razmišljanja, jer da je sve kako treba, mi danas ne bi bili ovdje. Da sve ide kako treba, verovatno bi tu bili neki drugi ljudi. Pošto smo svesni da nije tako, onda ajde svi zajedno da smognemo snage i da jednostavno uradimo sve što je u našoj moći, da Partizan krene nekim novim putem, da krene sa nekom novom energijom. Partizan je pre 4 godine bio druga škola u Evropi. Mi danas, kakva je trenutna situacija, imamo tendenciju da malte ne ona polako nestaje. Da nam deca odlaze iz naše škole. To mora da se zaustavi. Srpski teniser Mijomir Kecmanović plasirao se u drugo kolo turnira u Beču pobedom nad Argentincem Marijanom Navoneom, a naredni rival biće mu Čeh Jakub Menšik. A rukometaši Vojvodine večeras igraju treće kolo Lige Evrope protiv španske Torrelavege. Šampion Srbije posle 2 kola ima pobedu i poraz. Utakmica se igra u sportskom centru Slana Bara od 20:45 uz direktan prenos na prvom programu Radio-televizije Vojvodine. Noćas počinje i nova sezona NBA lige. Hvala ti, Marko. Pratimo naravno Jokića i ostale. Sutra pretežno sunčano u svim predelima zemlje i toplo za drugu polovinu oktobra. Najviša temperatura 23 stepena. Nastavlja se toplo vreme za ovo doba godine uz više sunčanih sati. Sutra jutro hladno, ponegde uz maglu, tokom dana pretežno vedro i prijatno toplo. Vetar slab promenljivog pravca. Jutarnja temperatura do 9 stepeni, a dnevna od 18. podeljka na severu zemlje do 23. koliko će biti izmereno u Negotinu. Uveče suvo. Slične vremenske prilike očekuju se i narednih dana. U sredu i četvrtak blagi pad temperature u smenu sunca i oblaka. Najviša dnevna oko 20 stepeni. Prema današnje prognozi, prijatno toplo vreme bez padavina pratit će nas do kraja ove nedelje. Poštovani gledalci, toliko u Dnevniku RTV-a. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.